Здравейте, драги мои! Вярвам да вас е нас от днешния видео яко заинтригирал и да ćete са великом позорношу послушати ovaj видео. Наиме, најбоље вежбе за мршављање одлучио сам разбити ovaj мит, јер видим да велика већина вежбача не зна, није упућена у ovaj начин како функционира наше тјело, a i nažalost i velika većina i trenera. Naime, o čemu se radi? Ne postoje nikakve čudesne vježbe za mršavljenje, isto kao što ne postoji nikakve čudesne suplementi, praškovi, neka super hrana, to jednostavno ne postoji. Bez obzira da li želite smršaviti ili želite dobiti na mišljoj masi, cilj vam je uvijek da radite vježbe, da dižete što više kila na osnovnim vježbama i cilj vam je da izgrađujete što više mišića. Znači, bez obzira što vam je cilj mršavljenje ili dobivanje na masi, cilj vam je imati što veću mišićnu masu. I ne postoje nikakve vježbe za mršavljenje, postoje vježbe samo za jačanje i dobivanje mišićne mase. Znači, sve ono što ste čuli, sve ovaj što se promovira po magazinima, po televizijama, po internet portalima za vježbanje, neke čudesne vježbe, neka skakutanja, kondicijske vježbe, marinci, razno razni trbušnjaci, sve te ovaj zablude, to su jednostavno laži, dragi moji. Znači, sve je vrlo jednostavno. Jedina razlika u dobivanju na masi i mršavljenju je u vašem dnevnom kalorijskom unosu. Znači, koliko i koju količinu i makronutrijente, koji postotak tih nutrijenata jedete. Znači, trebate se fokusirati na osnovne vježbe tipa mrtvodizanje, tipa čučanj, tipa iskorak, zgibovi, potisak za prsa, potisak za ramena, propadanja, znači dipsevi. Znači, to su sve vježbe koji aktiviraju maksimalno ovaj mišića, maksimalan broj mišića, maksimalan broj vlakana i sa kojima ćete vi dobivati na mišićnoj masi. Znači, vrlo je jednostavno. Ako želite spustiti masnoću, morate povećati količinu mišića. Vrlo jednostavno. Nema nikakve druge filozofije, nema nikakvih drugih čarobnih vježbi. Znači, sve je vrlo jednostavno, dragi moji. Fokusirajte se na osnovne vježbe. Naravno, ovdje govorim o najbržim rezultatima u najkraćem vremenskom roku. Može se i bez utega, može se sve sa tijelom, samo će to trajati malo duže i trebat ćete malo više strpljenja. Ali ako želite najbrže moguće rezultate u najkraćem vremenu, što znam da velika većina vas želi, znači ovo je put kojim treba ići. Naravno, jako je bitno da savladate pravilne tehnike vježbi, tako da uvijek preporučam kvalitetnog trenera ili ako ste već malo uhodani u trening kvalitetnog trening partnera koji će osim i motivacije moći vam i biti pored vas za te zadnjih par ponavljanja koje mogu biti teški, čisto da bude da sigurnost da vam se nešto ne dogodi. Znači, što veće kilaže, da aktivirate što više ovaj mišića i onda tijelu dati dovoljan oporavak da se oporavi. Znači, ne možete svaki dan dizati velike kilaže, nego to podredite vašem oporavku, genetskom tipu, količini stresa, količini sna. Znači, to su već neke druge stvari za personalizaciju. Ali ako pričamo u globalu, znači, cilj je da se fokusirate na te osnovne vježbe, dragi moji. Znači, mrtvo dizanje, čučanj, ne bih preporučio čučanj sa šipkom na leđima, nego čučanj prednji, recimo čučanj sa girijom ili čučanj recimo idealno sa pojasom na koji možete dole objesiti utege. Iskoraci isto mogu biti vrlo, vrlo efektivni. Dipsevi, znači propadanja, ako pričamo, to je za žene možda malo preteško, morali smo za muškarce, za žene striktni muški sklekovi mogu isto biti odlična vježba. Potisci za prsa, znači zgibovi i varijante, znači gdje se povlači isto može biti za leđa. Veslanje u pretklonu isto može biti odlična vježba. I šta još? Ako pričamo o trupu,
Nema nikakvih čarobnih vježbi za trbušnjake. Ako želite da imate vidljive trbušnjake, onda se morate fokusirati na prehranu, dragi moji. Jedino sa prehranom možete imati vidljive trbušnjake. A sa ovim svim osnovnim vježbama vi ćete ojačati trup. Znači, kad radite ove osnovne vježbe sa velikom kilažom, vi morate aktivirati trup da bi to sve bilo na mjestu i samim time će vam raditi trbušnjaci. Ovo su na kraju neki završni detalji koji možete ubaciti, ali ne trebate se zamarati sa 100 raznih varijanta trbušnjaka, sa 100 ponavljanja, jer to nema nikakvih efekta, kao što ste, vjerujem, i sami već uspjeli vidjeti, jer svatko radi neke trbušnjake, svatko u nekom periodu života isprobao, a niste odmah dobili taj six pack koji svi toliko žele. Tako, dragi moji, sve je vrlo, vrlo jednostavno. Znači, osnovne vježbe, veće kilaže, a onda sa kalorijskim unosom određujete svoj cilj. Znači, ukoliko želite na masi raditi, morate povećati kalorijski unos, što je čista logika. Ukoliko želite smršaviti, morate smanjiti kalorijski unos i idealno prakticirati post, ono čemu stalno tupim. Evo, nadam se da sam razbio taj mit da više nećete gubiti vrijeme na razne skakutanja i te vježbe. I da, htio sam da još jedna vrlo, vrlo važna stvar napomenem. Da ljudi misle, ako se dobro znoje, ako radite neke kondicijske vježbe, ako sat vremena skakuću, to stalno je plus visoko, da na taj način mršave. Ma ne, dragi moji. Znači, poanta je što više mišića aktivirati i nakon toga tijelu dati vremena za oporavak. Ako pogledate malo ove sve razne instruktore aerobika, taj boja i tih sličnih, vrlo rijetko ćete vidjeti da je neko stvarno mišićav i da je neko ima čvrsto tijelo. Jesu upravo zato što se toliko stalno puno troše i oni možda jesu vitki, ali su mlohavi, nije im tijelo tvrdo. A vjerujem da svi to žele. Znači, ako pričamo o mršavanju, mi ne želimo samo mršaviti i izgubiti mišićnu masu, mi želimo izgubiti masno tkivo, a za to moramo aktivirati što više mišića, a to možemo jedino sa velikim kilažama i sa osnovnim vježbama na koje možemo aktivirati što veći broj vlakana. Znači, dragi moji, prestanite gubiti vrijeme, ukoliko vježbate, ukoliko vam je to cilj, ovo će vam biti najbrži način da dođete od toga. Samo kažem, još jednom ponavljam, vrlo je bitno da imate pravilnu tehniku vježbanja, da ako možete da imate kvalitetnog trenera ili nekog trening partnera koji može imalo i savjetovati i biti vam tu za motivaciju i pomoći. I što se tiče frekvencije, 2-3 puta maksimalno za veliku većinu, a što idete više naprijed, to čak i još smanjiti broj treninga i dati tijelu da se oporavi, jer ako idete stvarno kako treba velikim kilažama, ako idete do pravog otkaza, tijelu će trebati vrijeme da se oporavi, ali će u tom procesu oporavaka i rasti. Zato je ključan taj oporavak i ono što stalno isto govorim, 99% ljudi je kronično petrinirano. Znači, dajte tijelu vremena da se oporavi, više nije bolje ako pričamo o fitnessu pogotovo. Znači, kronična pretreniranost je veliki problem koji ljudi uopće nisu svjesni i zato ne mogu napredovati. Znači, dajte tijelo da se oporavi i vidit ćete, ne znam da li ste ako ste radili možda neku dužu pauzu, 2-3 tjedna, nakon toga odete na trening i vam pravite trening, rasturite, osjećate se full moćno i napravite još više kila i sve. Upravo zato što je tijelo imalo dovoljno vremena da se odmori, dragi moji. Znači, više nije jače i morate tu jednostavno doći, naučiti slušati tijelo i vidjeti kako reagirate. To je opet ona ta stvar personalizacije. Evo, nadam se da sam vam sada to objasnio. Naravno, ukoliko imate neka pitanja, slobodno ih postavite na mojoj Facebook stranici. Svake srijede u 8:30 odgovaram na večer na pitanja, tako da molim vas postavite tamo. Nemojte mi tu postavljati pitanja, da jednostavno nemam toliko vremena da svima odgovaram. Hvala svima, uživajte u ovom predivnom danu i do sljedećeg videa. Pozdrav!